U sportskoj dvorani Kutija Šibica u Zagrebu u organizaciji Mačevalačkog saveza Zagreba organiziran je tradicionalni memorijal Vladimira Mažuranića u znak sjećanja na doajena zagrebačkog i hrvatskog mačevanja, dugogodišnjeg sportaša, olimpijca i trenera. Isti vikend organiziran je svjetski juniorski klub za floretašice, natjecanje najboljih floretašica juniorki pojedinačno i ekipno koje se boduje za svjetsku rang listu.